Protekla noć u zadruzi bila je vrlo stresna za Lunu Đogani, najviše zbog toga što se raspravljalo o njenoj bolesti. Marko i Luna požalili su se zbog toga što se Marko Đedovi sprdao sa njenim oboljenjem, a potom su sitna sredstva raspravljalo o kakvoj bolesti je reč i da li je zarazna. Sve ovo je Luni očito teško palo, pa je kasnije pričajući sa svojim dečkom Markom u dvorištu, otkrila da joj se smučio javni svet, Posle me pitaju što hoću da se isključim iz javnog sveta, to si ti svoje vremeno rekao za javni svet, ako se sećaš da je takvala krdija, ta javni svet je takvala krdija, užas. Govorila je Luna Marku tokom reklamnog bloka, a potom dodala, uđeš kao gost i prođeš najgore, eto, šta da ti kažem, istakla je Đoganijeva, a Markove ove reči nije komentarisao. Da li će Luna odlučiti da se povuče iz javnog života nakon zadruge, ostaje da vidimo.